Dobar dan svima i dobrodošli na YouTube kanal Veliki dioničar. Danas ćemo pričati o osnovama fundamentalne analize, objasnit ću vam što je P ratio te kako se on računa, te ću vam također objasniti što točno predstavlja EPS pokazatelj, odnosno poznatiji pod nazivom Earnings per share. Prije nego što počnemo, pretplatite se na moj YouTube kanal te mi tako dajte podršku za daljnje snimanje videa. Provjerite moju Patreon zajednicu gdje iznosim općenito svoje kupovine, prodaje, otkrivam svoj portfelj, gdje analiziram pojedinačne dionice, ETF-ove te općenito pričam o prilikama na tržištu. Nedavno sam započeo novi serijal gdje pričam o najboljim dionicama, odnosno najpovoljnijim prilikama na tržištu u ovome trenutku. Za više, ostavit ću vam link u opisu ovoga videa pa slobodno provjerite. Još jedna kratka napomena prije nego što počnemo s ovom temom, još uvijek traju prijave za radionicu na temu napredna analiza ETF-ova. Ukoliko vas zanimaju detaljnije informacije, želite se prijaviti, ovdje vam je moj email kontakt. Ukoliko vas zanimaju sve ostale teme, možete provjeriti na prošlom videu. Danas ćemo započeti ovaj serijal, odnosno pričat ćemo o osnovama fundamentalne analize. Fundamentalna analiza prije svega predstavlja matematičko-statističku metodu pomoću koje se analiziraju financijska izvješća poduzeća, korporacija, te se promatra općenito poslovanje tijekom nekoliko vremenskih perioda, najčešće naravno je to kvartala, te se izvode određeni fundamentalni pokazatelji i nad njima se provodi nekoliko tipova analiza. U svrhu naravno uspoređivanja vrijednosti između određenih dionica. Trenutno se nalazimo na Yahoo Finance stranici gdje smo odabrali općenito jednu dionicu za primjer, u ovom slučaju neka to bude Bank of America. Možemo vidjeti pokazatelje, odnosno P ratio i Earnings per share, odnosno EPS. Danas ćemo detaljnije pričati o tim terminima. Prvo ćemo izlaganje započeti sa P ratio. Ovo ćemo najbolje prikazati na određenom primjeru. Pretpostavimo da postoji određena burza, u ovom slučaju New York Stock Exchange, gdje se trguje sa dionicom A od $10 i sa dionicom B od $20. Za ovaj primjer ćemo uzeti da se radi o korporacijama koje se bave prodajom električnih grijalica, znači korporacija A i korporacija B. Ukoliko je riječ o nekim novim investitorima koji se pojave kao ulagači, na prvu će se možda činiti da upravo ova dionica A pod kojom se trguje sa $10 je vjerojatno najbolja opcija ili najjeftinija. Na prvo se to može činiti možda logično, ali to zapravo nema veze sa stvarnošću. To što korporacija ima nižu cijenu od druge, odnosno općenito dionica, ne znači da je ta dionica podcijenjena. Sa investicijske strane gledano, određena je korporacija podcijenjena ukoliko je njezina zarada puno veća nego drugih konkurenata, s time da je njezina cijena dionice puno niža. Da bismo uspjeli usporediti ove dvije korporacije, odnosno donijeti zaključak da vidimo koja je vrijednija, pozvat ćemo u pomoć P ratio. P ratio biti predstavlja skraćenicu od engleskog termina Price to Earnings ratio, što bi doslovno prevedeno značilo omjer cijene i zarade. Za naš primjer ćemo započeti s korporacijom B, s kojom se trguje za $20 po dionici. Pretpostavimo da se ova korporacija nalazi na području gdje je velika potražnja općenito za grijalicama, jer prije svega takvi su vremenski uvjeti. Samim time korporacija i proda svake godine puno grijalica, te možemo reći za primjer da je ostvarila godišnju zaradu od $100.000. Za usporedbu recimo da korporacija A, s kojom se trguje za $10 po dionici, nalazi se na području gdje nema tolikih potreba za grijalicama, te ostvari godišnju zaradu od oko $20.000. Sada kada znamo kolika je cijena za svaku dionicu od korporacije te koliko su ostvarili zarade u svakoj godini, još nam fali jedan parametar, a to je općenito koliko su dionica izdali. Pretpostavimo da je korporacija B izdala 10.000 dionica. Ovdje nam se javlja sada novi parametar u jednadžbu, a to je Earnings per share, odnosno EPS. Da bismo njega izračunali, potrebno nam je da imamo zaradu i općenito broj izdanih dionica. Ovdje je računica jednostavna, zarada po dionici, odnosno Earnings per share, iznosi $10. Sada se možemo konačno posvetiti izračunati P ratio. On se računa tako da se podijeli općenito cijena pojedinačne dionice sa Earnings per share, odnosno zaradom po dionici. U ovom slučaju ispada da je P ratio 2. Sada možemo izračunati P ratio korporacije A. Pretpostavimo također da su oni izdali 10.000 dionica. Računica je opet jednostavna, $20.000 dobiti podijeljeno sa 10.000 dionica daje nam $2, odnosno $2 je earnings per share, odnosno zarada pojedinačnoj dionici. P ratio se računa tako da podijelimo cijenu dionice 10 sa earnings per share sa 2. Znači P ratio korporacije A je 5. Sada kada smo uspješno izračunali oba P ratio, možemo donijeti zaključak da korporacija B, iako je skuplja dionica, trguje pod nižim P ratio, što općenito znači da što je niži P ratio, ulagači plaćaju manje novca za zaradu korporacije. Samim time korporacija B je isplativija za ulaganje.
Iako često P ratio se koristi kao glavni i najčešći pokazatelj određene korporacije, da li je ona podcijenjena i precijenjena, ne treba samo koristiti P ratio kao glavni pokazatelj. Visoki P ratio ne mora nužno značiti loše. Možemo za primjer uzeti da korporacija A koja ima P ratio 5 posluje izuzetno dobro, te su izumili novi revolucionarni model određene grijalice, pa je samim time je došlo do povećanja potražnje za grijalicama i samim time se povećava prodaja. Te bi tako je naravno ta korporacija tim tempom ubrzo mogla je povećati svoju zaradu. U tom slučaju visok P ratio mogao bi biti relativno opravdan, jer samim time je to pokazatelj da bi došlo do povećanja općenito zarade i razvitka korporacije. Samim time je jednostavan zaključak da ukoliko očekujete prema mnogim predviđanjima da bi korporacija mogla porasti, P ratio bi mogao biti opravdan. Sada kada smo prošli kroz ovaj teorijsko-animacijski dio, možemo preći na konkretne primjere iz prakse. Sada se vraćamo na stranicu Yahoo Finance, unijeli smo oznaku, odnosno simbol za Bank of America i možemo vidjeti trenutno njihovo stanje. Možemo vidjeti koliki je P ratio, u ovom slučaju iznosi 18,40 i earnings per share 1,87. Yahoo Finance nam nudi razne mogućnosti za istraživanje korporacija. Ukoliko odemo pod statističke podatke, možemo saznati još jedan novi zanimljivi parametar. U ovom slučaju to je Forward PE ratio, koji iznosi 12,16. Forward PE ratio služi za promatranje odnosa sadašnje cijene i zarade koja se procjenjuje u naredna 4 kvartala. Forward PE ratio služi za uspoređivanje trenutnog PE ratio te općenito s procjenama rasta u budućnosti, da vidimo da li je neka korporacija podcijenjena ili precijenjena. Često u svojim radionicama dobijam pitanje koji je dobar odnos PE ratio. Mogli bismo reći da je zdrav PE ratio između 15 pa do negdje 30, ali naravno ovisi od korporacije do korporacije i do sektora kojem se ona nalazi. Pravilo kod odnosa ta dva P ratio, odnosno omjera, je da ukoliko je forward P ratio veći od trenutnog, očekuje se da će korporacija smanjiti dobit. Samim time to je naravno i nepovoljno za ulagače. Naravno vrijedi i obratno. Ukoliko je forward P ratio manji od trenutnog, znači da je trenutna cijena povoljnija. To je ujedno i bolja prilika za investitore. Ovdje možemo vidjeti jasne pokazatelje, manji je forward P ratio, što znači da je trenutna cijena povoljnija, odnosno da je dobra prilika za kupovinom ove korporacije. Naravno treba uzeti u obzir da ovo nije jedini parametar kojeg procjenjujemo s obzirom da bi odredili da li je neka korporacija za kupovinu ili prodaju. Sada prelazimo na općenito promatranje P ratio, earnings per share i općenito cijene dionice za Bank of America. Možemo vidjeti na prvom grafu da se prikazuje cijena dionice, te u srednjem grafu da je earnings per share. Zatim u posljednjem dijelu je P ratio. Možemo vidjeti prvo kretanje cijene dionice i samim time koliko su ostvarivali zaradu po jednoj dionici u srednjem dijelu ovoga grafa. Možemo vidjeti da je P ratio se kretao od 10 do 12, te da je u ovom trenutku došao na 18,33. Možemo vidjeti i godine dole, možemo isto tako povećati, odnosno promijeniti ukoliko nam potreba detaljnije da provjerimo kako su se kretale cijene, odnosno P ratio. Pomičemo ovaj graf tako da odredimo kretanje P ratio posljednjih 4-5 godina. Dok je cijena bila najveća, možemo vidjeti da je ipak i P ratio nešto bio veći. Te trenutno i kako je porasla cijena, čak možemo vidjeti da je trend rasta P ratio. Ovdje bi vam htio skrenuti pažnju na jedan dosta bitan detalj, a to je da upravo možemo vidjeti da je cijena određene dionice, recimo kao za ovaj primjer je 34,41. P ratio iznosi 26,88. Možemo vidjeti da ista cijena dionice, skoro ista, 34,30, ali P ratio je 12,52. Treba imati na umu da prilikom procjene određene dionice, cijena dionice nije glavni pokazatelj kvalitete, odnosno prilike za kupovinom ili prodajom određene dionice. Možemo vidjeti u nastavku i dalje kretanje P ratio kroz posljednjih par godina. Sada prelazimo na sljedeći primjer, odnosno na primjer druge korporacije. U ovom slučaju će to biti Facebook. Možemo vidjeti njihovu cijenu, trenutno je to 273 američka dolara. Možemo vidjeti ove parametre koji nas zanimaju, u ovom slučaju P ratio 27,11 i earnings per share 10,09. Ukoliko nas zanimaju detaljnije informacije, možemo ih provjeriti tako da kliknemo na statistiku. Kada nam se otvori novi dio, možemo vidjeti ukoliko nas zanima forward P ratio. Možemo vidjeti da forward P ratio iznosi 20,23. Znači, ukratko da ponovimo gradivo, ukoliko je manji forward P ratio, trenutna je cijena povoljnija. U ovome slučaju to možemo i primijeniti. U daljem dijelu ovih podataka možemo saznati još mnoštvo dodatnih informacija o Facebook korporaciji.
Sada prelazimo na ovaj dio isto koji se tiče odnosa cijene, zarade po dionici i općenito P ratio. Na gornjem grafu vidimo kretanje cijene dionice od Facebooka u zadnjih par godina. Možemo vidjeti da se trenutno nalaze dosta visoko, odnosno na 273 američka dolara. Ali isto tako možemo primijetiti da je zarada po dionici se znatno povećala, te je trenutno čak 10 američkih dolara. U donjem dijelu možemo vidjeti i odnos P ratio s obzirom na cijenu. Stabilan P ratio od oko 20 do 30 se smatra dosta zdravim i povoljnim, a u ovome trenutku iznosi 27,11. Sada možemo preći na zanimljiv prikaz, odnosno usporedbu, općenito P ratio između Facebooka i Bank of America. Možemo vidjeti odnos, odnosno prikaz plave linije za Facebook i narančaste za Bank of America. Naravno i očekivano je da Bank of America ima i niži P ratio s obzirom na ipak i taj sektor industrije u koji pripada, ali čisto da pokažemo do kraja i analiziramo ovaj primjer. Kao što sam već spomenuo, ne smijemo se dati zavaravati jer ipak P ratio nije jedino na što trebamo paziti i gledati. Ukoliko određena korporacija ima nizak ili visok P ratio, ne treba nužno značiti veću ili manju vrijednost. Mogu postojati različiti faktori i razlozi zašto je neki P ratio takav kakav je, odnosno što je visok ili izrazito nizak. Isto tako na umu treba imati prosječni P ratio za cijelu industriju, odnosno industrijsku granu unutar koje se nalazi određena korporacija ili dionica, jer nužno nizak P ratio ne mora značiti da je cjelokupno nisko poslovanje, jer industrija ukoliko ima nizak P ratio može biti opravdani razlog tome. Drugo pravilo je da ukoliko neko poduzeće i korporacija ima nizak P ratio, potrebno je pogledati i dublje i vidjeti zašto je to tako. Trebamo vidjeti što javnost misli o dionici, kakva je uprava te dionice i korporacije, radi li pošteno, efikasno, u skladu sa zakonima itd. itd. Je li podcijenjenost stvarno podcijenjenost ili je relativno niža cijena dionice rezultat nekih negativnosti, poput na primjer stagnacija u gospodarstvu, industriji, određenom sektoru, ili je posljedica negativnih medijskih pokrića ili novosti? Nikad se ne zna i treba zato detaljno analizirati svaku dionicu. Općenito gledano, P ratio je iznimno bitan pokazatelj i često nam može uvelike ubrzati i stvarno pomoći analizu određene dionice, te da se odlučimo što investirati i u što ne. Ali moramo biti jako oprezni kod objašnjavanja P ratio, vidjeti zašto je on visok ili nizak. Isto tako potrebno ga je usporediti sa drugim dionicama i dobro sagledati što sve pokreće zarade, poduzeća i drugih korporacija. Ovdje možemo vidjeti da sam odabrao korporacije sa P ratio od 5 do 50, te sam dodao isto tako earnings per share preko 15. Ovdje nam izbacuje dosta zanimljive korporacije. S desne strane možemo poredati ih prema najvećoj zaradi po dionici. Možemo vidjeti koliki imaju promet, odnosno kolika im je cijena dionica, market capitalization dnevno, te možemo vidjeti njihov P ratio. Dosta nepoznatih korporacija jer ipak nije lako ostvariti ovoliku zaradu po jednoj dionici. Toliko o ovoj analizi fundamentalnih osnova. Drugi put ćemo nastaviti i pričat ćemo o nekoj zanimljivijoj, možda i praktičnijoj temi. Ukoliko imate kakve upite i dodatne informacije, javite mi se na moj e-mail i svakako provjerite moj Patreon account za dodatne informacije oko investiranja. Još jedna napomena, ovaj vikend se održava radionica vezana za ETF-ove, pa ukoliko želite znati više informacija, javite mi se na e-mail. Do sljedećega puta, lijep pozdrav i sretna vam ulaganja!